Maškarana događanja na Viškovu spadaju u red nezaboravnih trenutaka u početku svake godine. Zabava, ples i pjesma nisu izostali ni ove, vrlo duge karnevalske zime. Između podizanja i spaljivanja pusta nazvanog Niki Niš smjestio se vrlo opširan program. Izabrana je kraljica halubajskog karnevala. Osjećaj je bil fenomenalan i bili smo okolo, što mali dužance našega kraja, od dečjih vrtići i osnovne škole do karnevali halubajskega, tako baš je bilo super. Tradicionalni halubajski karneval privukao je mnoštvo posjetitelja i bio glavna točka središnjeg dijela programa. Ako je vjerovati Meštrici, bilo je odlično. Veselo, sretno, puno dečice, puno lepih maškar, svi su sretni, veseli, odlično. Kulminacija je, kao i uvijek, stigla na kraju. Obahajanje halubajskih zvončara uvršteno je na UNESCO-ov popis nematerijalne svjetske kulturne baštine. Preko 300 članova najpoznatije zvončarske skupine ovoga kraja prošlo je svim mjestima na Halubiju. Halubajski zvončareva 3 dana naprave oko 90 km. To nije baš jednostavno, mi malo obajdemo, znači cijeli naš kraj, mislim Halubije, u stvari to je područje da nas općine Viškovo. Znači svako selo, svakega čovjeka pridemo, zabavimo, to je tako. Ruta se nije menjala, imala je nekakve sitne korekcije u prošlosti, ali u principu uvijek je to. I evo, to je projekt je danas prezentiran, kada je doslovce obilježeno, znači svako mjesto kada mi kolo napravimo, pa i da ostavimo to i našim mladima, ali i nekakvim gostima koji dojdu da moru vidjeti kada smo i čas. Uz put obahajanja postavljene su interpretacijske ploče s rutom kojom se kreću halubajski zvončari. Ona je ista od samih početaka, čemu svjedoči i živa riječ. Ljudi koji su obahajali prije pola stoljeća rado se prisjećaju tih dana. Danas kad smo moderni, a nekad smo počeli i bilo nam je i dosta teško. Jer je brojčano bilo nas malo, a morali smo poći i običaj držati. Ali išlo nas je i 8, i 10, i 12, a sad vište, sad je preko 300 ljudi. Znači da smo održali tradiciju, da imamo pomladak i da se ne bojimo da će se to zatrti. Obahajanje je ove godine izvedeno uz dobre vremenske prilike, na radost svih mještana halubajskog kraja. Evo, drago mi je, zaista radimo na tome da se Ožanca ne zatare. Također ove godine imamo projekt označavanja ophoda halubajskih zvončari, te smo postavili određene tabele i markacije po tom ophodu. Evo i te ih prilagodili svima, možete doći, otkrijte nas, zaista smo zanimljivi i ovu tradiciju i ovo veliko srce i ponos vrijedi vidjeti. Dio te zanimljivosti mogli ste vidjeti i putem internetskog prijenosa halubajskog karnevala. Zvonit će se na Halubiju do godine, vidimo se Kletu.